Dobar dan. Ja ću vam na svom predavanju govoriti o procjenama budućnosti zračnog prometa, opstojnosti i izazovima sa kojima se zračni promet susreće, a sve sa ciljem da shvatimo koja je uloga zračnog prometa u pametnim gradovima sad i u budućnosti. Jer reći jednu hrabru rečenicu, neće biti pametni gradovi ako ne budu imali aerodrome. Zašto? Pa zato što nas 2 kilometra ceste ne vodi nigdje, a 2 kilometra pista nas vodi svugdje. No, vratimo se nazad malo u povijest avijacije pa vidimo zašto se događa da avijacija tako brzo raste i koji će nam biti trendovi u budući. Od početka letenja, kad su braća Wright poletili sa svojim prvim avionom, avijacija je rasla vrlo brzo, tako da smo, nema ni 100 godina, imali čast proslaviti povijest zrakoplovstva koja je danas došla do ovog trenutka kad možemo kazati da svijet ne funkcionira bez zračnog prometa. No ipak, u početku zračni promet je bio samo za elitu. Tako da, ako vidimo kupovnu cijenu, odnosno cijenu koštanja tog proizvoda koja je bila u početku napravljena, je bila samo za vrlo mali broj ljudi i mali broj ljudi je i letio. I to je bilo tako dokle su države imali svoje nacionalne državne prijevoznike koji su bili na neki način igračka država, dok je sve bilo strogo regulirano Čikaškom konvencijom i drugim konvencijama, Tokijskom, Haškom, Montrealskom i nekim drugima, koje su na neki način onemogućile ulazak poduzetništva u zračni promet. Deregulacijom i liberalizacijom došlo je do sniženja cijene usluge zračnog prometa i onda je u ovoj piramidi, žao mi što moramo sporiti Marksa koji je rekao da nema klasa, ja mislim da ipak imamo klasa, gornja klasa je ipak mogla letiti ili srednja gornja klasa je mogla letiti sa malo nižom cijenom karte, što je omogućilo znatno veći broj putnika u zračnom prometu, ali isto tako i znatno veći broj aviona na nebu. Dolaskom low cost carriera pojavio se novi trend, tako da je proizvod zračnog prometa postao dostupniji puno većem broju ljudi i danas možemo kazati da uglavnom srednja klasa je ona koja koristi zračni promet, a na nekoliko sljedećih slajdova ću vam pokazati kakav je razvoj i procjena rasta srednje klase u svijetu. Znači, činjenica je da padom cijena proizvoda zračnog prometa, zračni promet postaje dostupniji široj populaciji, a time i veći broj ljudi koristi zračni promet ili ga koristi učestalije. Možemo se sjetiti naših očeva i djedova koliko su oni često letjeli, a koliko mi danas koristimo proizvod zračnog prometa, pa ćemo vidjeti da je on puno dostupniji ne samo većem broju ljudi, nego i učestalije ga koristimo nego što je to bilo nekad. Kad govorimo o vizionarstvu i o tome da li pametni gradovi trebaju predvidjeti avijaciju u upravljanju gradovima, bilo da se radi o aerodromima ili da se radi o osobnim letjelicama koje već danas u obliku dronova možemo vidjeti i određene tehnologije koje su prisutne u eksperimentalnoj fazi, prema nekim očekivanjima može se očekivati u sljedećih 10 do 20 godina da će osobni zračni prijevoz biti prisutan u velikim gradovima. I zato se treba i pripremati sa infrastrukturom i sa regulacijom toga. No vratimo se nazad na temu. Kad je Charles Lindbergh preletio Atlantik sa američkog aerodroma Kitty Hawk na francuski pariški aerodrom Le Bourget, tada su se francuski mediji raspisali o tome kako će jedan dan biti moguće letjeti preko Atlantika, preko oceanskim avionima, kako će se moći otići u Ameriku avionom i vratiti iz Amerike u 2 dana. I tad je najveći umovi razvijenog svijeta skupljeni u Francuskoj akademiji znanosti i umjetnosti su u Figarovu napisali demanti tih raspisa novinara i rekli su prestanite više pisati te gluposti. Jer taj promet je toliko skup da će čovjek trebati raditi cijeli radni vijek da bi mogao platiti jednu kartu za prijevoz preko Atlantika. To su bila očekivanja najvećih umova Francuske akademije znanosti i umjetnosti u tom trenutku, kad je Charles Lindbergh preletio Atlantik, a danas vidimo koliko je zračni promet dostupan i moguć populaciji zemaljske kugle.
Na ovom slajdu vidite očekivanja rasta householdera, znači koji imaju preko $70,000 godišnje, i ova plava je householderi, znači vlasnici kuća od 20 do $50,000, što možemo kazati da su srednja klasa. Prvi stupac je BRIC country, znači zemlje u ubrzanom razvoju, i vidimo da je od 2007. do 2025. se može očekivati ekstreman rast kako broja populacije između 20 i $70,000, tako i populacije koja ima preko $70,000 godišnjeg prihoda. Za razliku od razvijenog svijeta, uglavnom se misli Europa i Amerika, koja nema takav očekivani rast i neće se dogoditi nekako veliko povećanje niti srednje klase, a niti očekivanog broja populacije u toj klasi. U ovom slajdu koji dolazi od Airbusa se govori o distribuciji srednje klase unutar regija. Pa tako možemo kazati da je u prvom stupcu je 2010. godina, ovaj stupac je 2020. godina, ovaj stupac 2030. godina. Ovdje vidimo populaciju zemaljske kugle 6,9 milijardi, očekivano 27,6 milijardi, očekivano 38,30 milijardi. Što se tiče postotka populacije u srednjoj klasi, danas ima oko 27% ljudi na zemaljskoj kugli u srednjoj klasi. 2020. 43, očekuje se rast srednje klase na 59% svjetske populacije. I to su generatori potražnje zračnog prometa. Ako idemo po regijama, vidjet ćemo da u ovom tamno-plavom dijelu je Europa, koja gotovo da neće imati rast, dok je eksponencijalan strašno veliki rast upravo u području Azije i Pacifika. Uglavnom se misli na Indiju i Kinu, gdje se sa 525 ide na 1740, odnosno na 3200. Znači 6 puta se očekuje rast broja ljudi u srednjoj klasi koji će iz Azije moći koristiti zračni promet. I na to se moramo spremati, jer ti ljudi neće ostati u Aziji. Oni će dolaziti u Europu, dolazit će u naše gradove, dolazit će u naš turizam. Da li smo spremni za to? Pa spremamo se. Po ovoj projekciji svaki 15 godina se udvostručuje broj putnika u zračnom prometu. I bez obzira na krize, takav se trend dešavao. Ovdje smo imali krizu 2010. godine, lagani pad, međutim kad pratimo liniju porasta, vidimo da sa nekim indeksom 4,85%, koliko zračni promet na nivou svijeta raste godišnje, da definitivno se potvrđuje pravilo 72. Ne znam da li znate pravilo 72, ako broj 72 podijelite sa postotkom godišnjeg rasta, dobit ćete broj godina u kojem se udvostručava promet. I to se definitivno dešava. I to se dešava i prema projekcijama Airbusa i Boeinga. Ovo je inače slajd koji je napravio Airbus kako bi projecirao kako će biti potražnja za zrakoplovima, jer po ovim prvim slajdovima smo vidjeli da zahtjev za povećanjem kupaca zahtjeva i povećane zrakoplove u zračnom prometu. Sve skupa to na nivou Europe treba pratiti u nekom strategiji, dokumentu. Nakon bijele knjige koje je napravila komisionerka Loyola de Palacio, sad imamo i novi dokument koji je napravila razvojna agencija ACARE, Advisory Council for Aeronautical Research in Europe, a on se zove Beyond Vision 2020 towards 2050. U tom dokumentu se projeciraju trendovi u razvoju, opstojnom razvoju zračnog prometa Europe. Moram biti neskroman pa kazam da sam bio koautor ovog dokumenta, prezentirajući aerodrome Europe u ovom razvojnom timu. I ova grupacija, predlažem da pođete na njihovu internet stranicu, ponovit ću ponovno Advisory Council for Aeronautical Research in Europe, ACARE, na koji ima čitav niz razvojnih dokumenata, ne samo što se tiče avijacije, nego i što se tiče nekih drugih inovacija. Šta Europa traži od zračnog prometa? Traži 50% smanjenje emisije CO2. 5 su ciljeva, ovo je prvi. 80% smanjenje ugljičnog monoksida. Smanjenje emisije buke za 50%, eliminacija utjecaja na stanovništvo izvan granica zračnih luka, zelena proizvodnja, održavanje i recikliranje proizvoda u avioindustriji. Što se tiče sigurnosti, 80% smanjenje broja nesreća, minimiziranje mogućnosti ljudske pogreške, automatizacijama i inovacijama. Što se tiče upravljanja zračnim prometom, znači kontrole zračnog prometa,
Trodimenzionalno povećanje propusnosti prometa, takozvana 4D navigacija, znači upravljanje prostorom i vremenom, to je ta 4. dimenzija. 90% letova unutar 15 minuta od planiranog vremena polijetanja i slijetanja. Vrijeme na zračnoj luci u dolasku manje od 15 minuta i vrijeme na zračnoj luci u odlasku manje od 30 minuta. Što se tiče zaštite, traži se nulta tolerancija na mogućnost terorističkog čina. I što se tiče kvalitete i dostupnosti, pojeftinjenje cijene prijevoza i prepoloviti vrijeme dolaska do aerodroma. Tu je sad ključna uloga lokalne zajednice i lokalnog prometa. Zašto? Ovaj slajd sa Urban Transportation Policy grada Beča u kojem se vidi da je tendencija povećanja korištenja javnog prometa na uštrb korištenja automobila. Ukoliko ne postoji infrastruktura za javni promet, sigurno da je onda građani neće ni koristiti, nego će više koristiti osobne automobile koje po defaultu proizvode puno više zagađenja i traže puno veću infrastrukturu nego što to traži javni promet. Pa vidimo da je trend da se povećava bicikliranje, pješačenje manje više ostaje na istoj razini, to je ovaj ovdje kolona, dok se smanjuje broj putnika u privatnim vozilima, a povećava broj korisnika javnog prometa za dolazak prema zračnoj luci i od zračne luke. Kad govorimo o alternativama povezivanja Europe, ovdje su dva slajda, lijevi i desni. Lijevi je brzi vlakovi, high speed train, koji definitivno Europska zajednica jako potiče, jako subvencionira. Ima negdje oko 240 parova gradova u Europi koji su povezani željeznicom. I to je definitivno odličan način povezivanja, vrlo ekološki prihvatljiv u jednom segmentu što se tiče goriva, jer ti vlakovi uglavnom su elektrificirani i svoju energiju ne nose sa sobom. Za razliku od njih, zračni promet, koji ovaj desni slajd pokazuje da ima preko 700 parova gradova povezanih zračnim prometom i oni su vrlo fleksibilni, za razliku od željeznice. Strategija smanjenja buke pokazuje da je buka bitno smanjena u odnosu na početak avijacije 60. godina do danas novim tehnologijama, novim tipovima motora i taj trend će se u 2010. i 2015. i 2020. doći do Chapter 4, odnosno Chapter 14 kategorije aviona i to je onaj trend da se smanji utjecaj buke na okolno stanovništvo. Na svjetskoj razini možemo kazati da avijacija utječe sa 2% CO2 svega, ali što se tiče Europe, raspodjela proizvodnje CO2, kao što vidimo na ovim slajdovima, je u korist 3 najveće zemlje koje čine preko 50% emisije CO2 u Europi. Kako se mi u avijaciji možemo boriti s tim? Pa na ovaj način. Ovdje je raspodjela proizvodnje CO2 na aerodromu, gdje vidimo da je javni promet prema aerodromu čini 37% proizvodnje CO2. Avioni čine isto tako 37%, oprema aerodroma čini negdje oko 10%. Prema tome, mi što možemo napraviti našim gradovima je smanjiti emisiju ovih CO2 za dolazeća vozila, znači pretvoriti prilaz aerodromima da bude ekološki prihvatljiv, odnosno javni promet. Avione će se napraviti u okviru tehnologije i onih razvoja koje sam prije govorio, a ove druge stvari već dosta aerodroma koristi kao Schiphol koji koristi biodizel ili električna vozila i time smanjuje emisije CO2. Što se tiče alternativnih goriva, moramo kazati da avioni su specifični što se tiče korištenja kerozina. Jedan je znanstvenik rekao kad bude zadnja kaplja na svijetu kerozina ili nafte iskoristite u avijaciji. Jer kerozin ima najveću koncentraciju energetske mase i avioni nose gorivo sa sobom. Zato ne mogu biti kapacitetom veliki i ne mogu biti težinski veliki. Jedina alternativa kerozinu, kao što možemo vidjeti, ovo je megađula po litri, odnosno megađula po kilogramu, u odnosu na kerozin koji je 37,6 megađula po litri, odnosno 47 megađula po kilogramu, jedino ko može parirati, to je biodizel sa 35 megađula po litri, odnosno 39,9 megađula po kilogramu. Nažalost, Hrvatska gotovo da nema strategije proizvodnje biodizela, pogotovo ne onoga koji bi bio ekonomski prihvatljiv, a to je proizvodnja biodizela iz algi, jer po hektaru alge daju 20 puta više prinosa biodizela nego što je to iz uljane repice, sjemenki, trske ili nekih drugih izvora. Prema tome, pred nama je sigurno rast zračnog prometa, pred nama su izazovi kako ekološki uvesti zračni promet u segment da on bude prihvatljiv našim korisnicima, kako bi naši gradovi bili povezani i funkcionirali kao integralni sistem.
Da je sve to moguće, možemo vidjeti ove dane. Solar Impulse je prvi avion koji će obletiti, ja se nadam, svijet korištenjem solarne energije, isključivo bez ikakvog vanjskog goriva. On je sad trenutno iz Abu Dhabija proletio na Havaje, čeka bolje vrijeme za prelet Tihog oceana, vjerujem negdje u 4. mjesecu, i pokazat će se da i avijacija može sa vrlo malim utroškom energije, praktički onom energijom koju nam Bog daje, da možemo obletiti svijet, i sve te tehnologije, nadam se da ćemo ih iskoristiti sutra u razvoju avijacije koja mora biti opstojna i mora biti prihvatljiva i mora biti učinkovita. Hvala vam lijepo.